Dobrodošli u naš novi video. Danas govorimo o svetkovini svih svetih. Svi sveti. Svetkovina je u katoličkoj crkvi, a njome se slave svi sveci, kako oni koji su već kanonizirani, tako i oni koji to još nisu. Slavi se 1. studenoga. U pravoslavnim crkvama ovaj se blagdan slavi prve nedjelje po duhovima, a označuje završetak uskrsnog dijela liturgijske godine. Ustanovljen je u 4. stoljeću, a svetkovina se slavi 1. studenoga. Spomen mučenika zajednički različitim crkvama počeo se slaviti od 4. stoljeća. Prvi tragovi općeg slavlja svih svetih zabilježeni su najprije u Antiohiji, i to upravo u nedjelju nakon duhova. Ovaj običaj naveden je i u 74. homiliji svetog Ivana Zlatoustog, te se do danas zadržao u istočnim pravoslavnim crkvama. Papa Grgur III, koji je živio 731. do 741. premjestio je ovaj blagdan na 1. studenoga, kako bi se poklopio s drevnim keltskim blagdanom Samhain, koji je označavao novu godinu. Na taj je način odgovorio na zahtjevi irskih monaha. Papa je stoga izabrao 1. studenoga kao datum godišnjice posvete jedne kapele u bazilici svetog Petra relikvijama svetih apostola i svih svetih mučenika i ispovjednika i svih savršenih pravednika koji počivaju u miru po čitavome svijetu. U vrijeme Karla Velikog blagdan je već bio izuzetno proširen, a kralj Luj Pobožni proglasio ga je 835. zapovjedanim blagdanom. Proglas o tome izdan je na zahtjev pape Grgura IV. uz pristajanje svih biskupa. U Republici Hrvatskoj svi sveti obilježavaju se kao državni blagdan od 8. svibnja 1996. pod tim imenom. Dotad je praznik bio neradnim danom pod nazivom Dan spomena na mrtve, a od 27. listopada 1989. do 25. ožujka 1991. dan sjećanja na mrtve. U kalendaru katoličke crkve svi sveti označeni su kao svetkovina, a ujedno su i neradni dan u Republici Hrvatskoj. Među narodom obično se ovaj blagdan povezuje s obilaskom groblja i uređivanjem grobova, pa tako i spomen na mrtve. Ipak u crkvi se spomen svih vjernih mrtvih ili dušni dan obilježava dan kasnije 2. studenoga. Osim u katoličkoj crkvi, ovaj se blagdan obilježava i u engleskoj crkvi, kao i mnogim evangeličkim crkvama, premda je ondje primio različite oblike ovisno o dotičnoj crkvi. Evo, dragi moji, ukratko, to bi bilo to o svetkovini svih svetih.